utrla sve boli što ti pod križem sve ta ramena tište. Prepoznala te duša kao bise ispod svih rana. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme sazva Isus 12-toricu i dade im moć i vlast nad svim zlodusima i da liječe bolesti. I posla ih propovijedati kraljestvo Božje i liječiti bolesnike. I reče im, ništa ne uzimajte na put, ni štapa, ni torbe, ni kruha, ni srebra. I da niste imali više od dvije haljine, u koju god kuću uđete, ondje ostanite, pa odande dalje pođete. Gdje vas ne prime, iziđite iz toga grada i stresite prašinu s nogu za svjedočanstvo protiv njih. Oni krenuše, obilazili su po selima, navješćivali evanđelje i liječili posvuda. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Hvala ti, Gospodine Isuse, i za ovaj večernji susret, kada se možemo klanjati, moliti, zahvaljivati, predavati, slaviti Tvoje ime. Hvala Ti, Gospodine, što si ostao s nama, među nama, što si tako blizak. Hvala ti što nas ne ostavljaš, ne napuštaš, ne zaboravljaš.
Hvala ti za crkvu, Isuse, koju si utemeljio na Petrov stijeni. Hvala ti i za Petra današnjeg dana, našega papu Franju. Blagoslovi ga, Gospodine. Prožmi ga silom Duha Svetoga. Blagoslovi sve naše biskupe, svećenike, redovnike, redovnice, sve vjernike, laike, sve, Gospodine, koji danas trebaš i šalješ da navještaju radosnu vijest, da liječe bolesnike, da oslobađaju, da pomažu, da prihvaćaju slaboga, grešnoga, bolesnoga čovjeka. Hvala ti, Gospodine, za svete sakramente, to blago koje si nam darovao ostavio u crkvi, po kojima ti djeluješ, po kojima si tako prisutan, djelotvoran. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti za majku Mariju, majku crkve, majku obitelji, majku svakoga od nas, koja nas prati na životnom putu, kao što je pratila i tebe, Gospodine. Znao si kako će nam biti, da ćemo trebati pomoć. I zato si nam je darovao da bude majka naša, da nas čuva, da nas štiti, da nas brani, da nas vodi, da nas zagovara. Hvala ti, Gospodine, za Gospu, za majku. Hvala ti za svece koji nas zagovaraju u nebu, koji nam pomažu svojim molitvama, svojom pomoći. Hvala ti, Gospodine, na Svetom Ocu Piju, čiji spomendan danas slavimo, koga se prisjećamo, koji te, Gospodine, toliko ljubio, koji se toliko tebi suobličio da je primio i stigme kao i Sveti Franjo. Hvala ti, Gospodine, na svim svetima, kao i na anđelima i arkanđelima, koji nas čuvaju, koji nas brane, koji nas štite. Hvala ti, Gospodine, na cijelom nebu, koje se uvijek iznova spušta, posebno kada slavimo svetu misu, jer to je nebo na zemlji. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Isuse, živi, prisutni među nama. I večeras ti, Gospodine, donosim, predajem sve naše obitelji. Gospodine, blagoslovi ih. Blagoslovi našu djecu i mlade. Blagoslovi sve stare i bolesne. Blagoslovi sve tužne, osamljene. Blagoslovi, Gospodine, sve siromašne i zapostavljene. Blagoslovi, Gospodine, sve koji podnose nepravdu, kojima je teško. Molim te, Gospodine, pomozi svima koji padaju pod teretom križa. Isuse, molim te za sve koji su ranjeni na srcu i duši, koji pate. Blagoslovi sve koji su u bolnicama, staračkim domovima, koji trpe
koji vape, koji mole i trebaju, traže Tvoju pomoć. Gospodine, smiluj se, Gospodine, pomozi, Gospodine, molim Te, položi svoje ruke na sve i silno blagoslovi. Gospodine, evo odavde, iz ove kapelice male, gdje si živ i prisutan, preko valova Radio Marije, Gospodine, natopi blagoslovom svojim sve gradove i sela, sve naše župe, cijelu našu biskupiju i druge biskupije, cijelu crkvu, naš narod, ali čitav svijet, Isuse, svojom presvetom, predragocijenom krvi, natopi, Gospodine, sve prostore, zrak i vodu i zemlju i vatru, svu prirodu, sva stvorenja, Gospodine, očisti, pročisti svojom presvetom krvi, svojom mukom, svojim božanskom snagom, Gospodine, blagoslovi, ozdravi, iscijeli, oslobodi, natopi svojom ljubavlju, Gospodine. Svih vladar.
Gospodine, u tvom imenu je snaga. I sada te želim slaviti tvoje sveto ime, častiti. Onda želim moliti, Gospodine, za naše nutarnje iseljenje, za ozdravljenje naših nutarnjih rana. Molim te, Gospodine, pomozi nam da se možemo osjećati dobro, sretno, zdravo, da te možemo cijelim svojim bićem i duhom i dušom i tijelom slaviti, veličati, klicati samo tebi, Bogu svome. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Isuse, čuj nas. Isuse, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Isuse Sine Boga živog, smiluj nam se. Isuse sjajnosti očeva, smiluj nam se. Isuse jasnoća svjetlosti vječne, smiluj nam se. Isuse kralju slave, smiluj nam se. Isuse sunce pravde, smiluj nam se. Isuse sine Marije djevice, smiluj nam se. Isuse ljubezni, smiluj nam se. Isuse divni, smiluj nam se. Isuse Bože jaki, smiluj nam se. Isuse oče budućega vijeka, smiluj nam se. Isuse anđela velikoga savjeta, smiluj nam se. Isuse moćni, smiluj nam se. Isuse strpljivi, smiluj nam se. Isuse poslušni, smiluj nam se. Isuse krotki i ponizni srcem, smiluj nam se. Isuse ljubitelju čistoće, smiluj nam se. Isuse ljubitelju naš, smiluj nam se. Isuse Bože mira, smiluj nam se. Isuse početniče života, smiluj nam se. Isuse uglede kreposti, smiluj nam se. Isuse revnitelju duša, smiluj nam se. Isuse Bože naš, smiluj nam se. Isuse utočište naše, smiluj nam se. Isuse oče ubogih, smiluj nam se. Isuse blago vjernika, smiluj nam se. Isuse dobri pastiru, smiluj nam se. Isuse svjetlosti istinita, smiluj nam se. Isuse mudrosti vječna, smiluj nam se. Isuse dobroto beskrajna, smiluj nam se. Isuse pute i živote naš, smiluj nam se. Isuse radosti anđela, smiluj nam se. Isuse kralju patrijarha, smiluj nam se. Isuse učitelju apostola, smiluj nam se. Isuse naučitelju evanđelista, smiluj nam se. Isuse jakosti mučenika, smiluj nam se. Isuse svjetlo priznavalaca, smiluj nam se. Isuse čistoćo djevica, smiluj nam se. Isuse kruno sviju svetih, smiluj nam se.
milosti budi, oprosti nam Isuse. Milosti budi, usliši nas Isuse. Od svakoga zla oslobodi nas Isuse. Od svakoga grijeha oslobodi nas Isuse. Od zasjeda vražijih oslobodi nas Isuse. Od duha bludnosti oslobodi nas Isuse. Od smrti vječne oslobodi nas Isuse. Od nemara za nadahnuća tvoja oslobodi nas Isuse. Po tajstvu svetoga utjelovljenja svoga oslobodi nas Isuse. Po rođenju svojemu oslobodi nas Isuse. Po djetinjstvu svojemu oslobodi nas Isuse. Po naporima svojim oslobodi nas Isuse. Po smrtnoj borbi i muci svojoj oslobodi nas Isuse. Po križu i zapuštenosti svojoj oslobodi nas Isuse. Po smrtnoj stisci svojoj oslobodi nas Isuse. Po smrti i pokopu svojem oslobodi nas Isuse. Po uskrsnuću svojem oslobodi nas Isuse. Po uzašašću svojem oslobodi nas Isuse. Po ustanovljenju presvjetog oltarskog tajstva oslobodi nas Isuse. Po radostima svojim oslobodi nas Isuse. Po slavi svojoj oslobodi nas Isuse. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam Isuse. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas Isuse. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se Isuse. Isuse, čuj nas. Isuse, usliši nas. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, koji si kazao ištite i primit ćete, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se, daj nam, molimo te, svoju božansku ljubav, da te svim srcem, ustima i djelom ljubimo i nikada te hvaliti ne prestanemo. Daj nam, Gospodine, da se tvoga svetog imena bojimo i ujedno ga uvijek ljubimo, jer nikada ne prestaješ ravnati one koje u svojoj ljubavi utvrđuješ, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pružam ruke i molim se, Duhom Svetim ispuni me, tvoj me pogled preporađa, dodir me tvoj oslobađa. U tvoje se rane sakrivam, pozdravi me Isuse ti, svoje ti rane predajem, iscijeli me Isuse ti. Snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Ozdravi me, blagoslovi me, Isuse. Snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Thank you.
Hristovo na oltaru posvećeno. Tijelo Hristovo spasi me, o dobri Isuse usliši me. Zdravo krvi Hristova na oltaru posvećena, krvlju svojom operi me, o dobri Isuse usliši me. Ozdravi me, blagoslovi me, Isuse, snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Ozdravi me, blagoslovi me, Isuse, snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Ozdravi me, blagoslovi me, Isuse, snagom ljubavi oslobodi me, Isuse. Gospodine Isuse Kriste, molim te, prati me na putovanju, moju nutrinu, i osvijetli čitavo moje biće svjetlom svoje ljubavi. Svojom dragocjenom krvi čuvaj me od lukavosti đavla, i svojim svetim anđelima okruži i daj da Duh Sveti meni bude vođa. Gospodine Isuse, na mnogo sam načina pokušavao spasiti se, ali uviđam uzaludnost tih nastojanja. Samo ti možeš donijeti unutarnju slobodu i mir, jer ti si put, istina i život. Nitko ne dolazi k Ocu osim po tebi. Isuse, oprosti mi sve moje grijehe i dođi moje srce, jer život svoj ruke tvoje polaže. Predajem svoju volju, dušu, tijelo i duh, i tebe priznajem kao svoga spasitelja i gospodina. Molim te, gospodine, daj mi tu povlasticu da sebe vidim tvojim očima, da zaista znam kome pripadam. Pomozi mi da uzvjerujem da sam dijete Oca, usko vezan s njim koji je život moj stvorio. Srce moje pokušava suprotstaviti se toj silnoj ljubavi, jer sam bolno svjestan svoje ništavnosti. Gospodine,
daj mi milost da spoznam da se ljubav očeva unatoč mojim slabostima izljeva nadamnom. Ne moja ljubav prema Bogu, nego Božja ljubav prema meni. Jer On je, Isuse, tebe poslao, tebe koji si žrtva i uzeo si sve moje grijehe, sve moje boli, sve moje bolesti na sebe. Isuse, započni proces ozdravljenja koji će me učiniti sposobnim da istinski prihvatim svoje otkupljenje. Odagnaj od mene sva mračna sjećanja koja su pogled moj zapriječila i daj da se obnovom mojega duha u meni javi duboka svijest o jedinstvu s tobom. Želim povjerovati tvojoj riječi. Nazvao sam vas prijateljima, jer vam priopćih sve što sam čuo od oca svojega. Oslobodi, Isuse, sa moja bolna sjećanja, koja mi otežavaju pouzdati se u tvoje prijateljstvo. U ruke tvoje predajem duh svoj, dušu i tijelo. Blagoslovi me svim što mi je potrebno kako bih zauvijek bio u tvojoj prisutnosti. Gospodine moj, Isuse živi, molim te, povedi me do prvih početaka moga života na zemlji. Snagom Duha Svetoga svojega, dovedi me do trenutka kada sam tjelesnim sjedinjenjem oca i majke bio stvoren. Dotakni moje roditelje svojom savršenom ljubavi i podaj sve ono čega je nedostajalo u njihovom međusobnom sjedinjenju, da moje začeće bude okruženo pozitivnim, potvrdnim i iscjeliteljskim svjetlom. Oslobodi me, Gospodine, od svega što je genetski štetno, da bi moje tijelo moglo postati zdravo i jako. Izbavi me od nasljednih karakternih crta koje bi mogle negativno utjecati na moj duševni razvoj. Isuse, dotakni moj duh i operi ga od svake tmine u prošlosti moje obitelji, koja bi mogla naškoditi mogućnosti koju imam, a to je ići za tobom, Isuse Kriste. Ti znadeš koliko je taj dio mojeg postojanja potrebit tvojeg dodira, tvoje blizine. Podaj da svjetlo tvoje svijetli nadamnom i donesi mi slobodu i mir. Gospodine Isuse, slavim te i zahvaljujem što sam u vrijeme dok sam rastao u majčinom tijelu
na čudesan način bio ljubljen i potvrđen. Zahvaljujem ti za roditelje koje si mi dao i molim te pomozi mi da im oprostim za svaki onaj put kada nisam osjetio njihovu ljubav. Obavi me omotačem svoga zaštitnog svjetla, da bi se otklonilo sve ono što se u meni razvilo iz osjećaja brige, bijesa, krivnje, straha ili stida, koji su mogli probiti ograde posteljice i prodrijeti u mene. Gospodine, molim te daj da taj period moga života bude prožet takvom toplinom da sa žudnjom iščekujem svoje rođenje koje mi predstoji. Otjeraj sva mračna strahovanja za moju sigurnost. Oslobodi me, Isuse, svih strahovanja s obzirom na moje zdravstveno stanje. Pomozi mi da uzvjerujem da nećeš dopustiti da budem izložen napastima, a da mi tvoja ljubav neće dati snage kada se sjetim tvojeg obećanja da ćeš uvijek biti uz nas. Ovo područje svoga života stavljam pod tvoju zaštitu, Isuse Kriste, u dubokoj vjeri da ćeš ti na svoj način i u svoje vrijeme učiniti sve što je potrebno da primim ozdravljenje. Hvala ti, Gospodine. Tvoja ljubav.
pjesme, nema takvih riječi kojima bih mogao hvalu ti izreći. Neka ti život moj, o Bože, bude hvala. Neka ti život moj, o Bože, bude pjesma koja nema kraja. Samo to Gospodine, samo tvoja ljubav može učiniti da sve procvjeta, da sve ozdravi. I zato te molim, Gospodine, vrati se sa mnom do trenutka kada je u mojem životu započeo proces moga rađanja. Molim te, oslobodi me svega straha kojeg sam osjetio kada su porođajni trudovi omjeli mir i spokoj majčina tijela, a mene utisnule u porođajni kanal. Isuse, blagošću svoga doticaja, dotakni se mojih strahova, te mi tako uliji pouzdanje da ćeš me ti mračnim tunelom sigurno voditi. Isuse, molim te, ozdravi me od svih komplikacija koje su povezane s mojim rađanjem. Ako je liječnik morao izvršiti porod kliještima ili carski rez, korigirati krivi položaj ili poslužiti se bilo kojom neobičnom metodom, molim te, oslobodi me od svih negativnih djelovanja koja su se možda odrazila na moj razvoj. Daruj mi milost da se potpuno mogu povjeriti tvojoj zaštiti, prihvaćajući dar života kojeg mi po mojim roditeljima priređuješ riječima: da, Gospodine, želio bih se roditi, želim živjeti. Isuse, operi me od svakog osjećaja krivnje koja me opterećuje s obzirom na bol i patnje koje moja majka proživjela dok me rađala. Ako je kao posljedicu mojeg rođenja doživjela bilo kakvu kobnu, tjelesnu ili duševnu traumu,
ili ako su komplikacije kod poroda uzrokovale njezinu smrt, izbavi me, molim te, od tereta odgovornosti. Učini me sposobnim da zadobijem tvoje oproštenje, kako bi se ovi osjećaji krivnje sprali. Ja tako samome sebi oprostio. Vjerujem, Isuse, da si bio prisutan u trenutku moga rađanja, jer si ti učenicima svojim rekao: ja sam s vama u sve vrijeme do svršetka svijeta. Zato te molim, Isuse, dok sam iz tmine majčina tijela izranja ustupajući na svjetlo dana, primi me u svoje ruke, stisni na srce svoje i uli mi hrabrost i pouzdanje da bih se bez straha mogao suočiti s opasnostima svijeta. Pomozi mi da uzvjerujem da ćeš me u vremenima krize tvoja zaštitnička ljubav obgrliti onako kako to Sveto pismo obećaje. Može li žena zaboraviti svoje dojenče, ne imati sučuti za čedo utrobe svoje? Pa kad bi koja i zaboravila, tebe ja zaboraviti neću. Gle, u dlanove sam te svoje urezao. Isuse moj, udahni svoj dah, duh svoj u moja pluća, da bi tvojim životom prvi trenutak moga života bio blagoslovljen. Izbavi me od svakog smrtnog straha ili prevelike brige za svoje zdravlje, koja me obuzela možda kao posljedica poteškoća, kao što su pokušaj oživljavanja, prijevremeni porod ili druge komplikacije. Dopusti mi da osjetim novu radost i slobodu koja okružuje dar života kojeg si mi ti po mojim roditeljima darovao. Zahvaljujem ti za majku i oca koji mi život darovahu i molim te na osobiti način blagoslovi danas, dok razmišljam o vremenu kada se događalo moje rođenje. Molim te, Isuse, nježno me položi ruke moje majke. Sjedini nas u čvrstu vezu ljubavi, koja će me učiniti sposobnim da se snagom njezina radosnog prihvaćanja mene osjećam sigurnom u sebe. Molim te, položi me u ruke moga oca da bih osjetio da me prihvaća kao svoje dijete. Ozdravi me od svakog osjećaja odbačenosti ili neodobravanja kojeg sam možda primijetio i svojim nas neograničenim potvrđivanjem okruži. Nebeski oče, nutrinu si moju stvorio, satkao me u krilo majčinu. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno, znam, djela su tvoja predivna. Slavim te za način kako me ozdravljaš od tame koja je povezana s mojim rođenjem, da bih mogao uistinu ući u čudo i ljepotu života. Amen.
ne boj se, jer ja sam s tobom, da te čuvam od svakoga zla. Ne boj se, jer ja sam s tobom, da ti dajem miran san. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Ne boj se, jer ja sam s tobom, ja sam te odkupio. Ne boj se, jer ja sam s tobom, imenom sam te zazvao. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Hvala ti, Isuse, za tvoju ljubav, tvoju dobrotu, koja liječi naša srca slomljena. Ozdravi nas, Gospodine, iscijeli nas, ispuni nas svojom ljubavlju. Divnoj dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo im veličinu, častimo ih dušom svom. K Duhu Svetom nek se vinu glas izdikom jednakom. Amen. Krus neba dao si njim, aleluja, koji svako slast u sebi ima, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio u spomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen.
molimo pohvale imenu Božijemu kao zadovoljštinu protiv psovke i kletve. Nastojimo moliti svaki dan ove pohvale. Blagoslovljen budi Bog, blagoslovljeno njegovo sveto ime, blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek, blagoslovljeno ime Isusovo, blagoslovljeno presveto srce Isusovo, blagoslovljena predragocjena krv Isusova, blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu, blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj, blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija, blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće, blagoslovljeno njezino slavno uznesenje, blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke, blagoslovljen Sveti Josip, njezin prečisti zaručnik, blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Gospodin s vama. Dragi i poštovani slušatelji Radio Marije, sve vas, vaše obitelji, vaše župne zajednice, neka blagoslovi i čuva, kroz život prati svemogući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagosivajmo Gospodin.